Kako po islamu izrasti saučešće osobi koja imala smrtni slučaj u familiji? Kažu islamski učenjaci da ne postoji nešto posebno što je naređeno kako i na koji način da mi izražavamo saučešće. Tako da svaki način na kojim ćemo mi, putem kojeg ćemo mi pojasniti osobi, da se mi sa njim suosjećamo, da nam je teško, gdje ćemo ga podstaknuti, da, da se strpi, da očekuje nagradu uzvišnog Allah, sve je to dopušteno. Pa da mu reknemo na arapskom, da mu kažemo imate neke ovi... E, poznate načine koji se koriste, koji su turskog porijekla, na bosanskom jeziku, da proučimo dovu poznata dova od prenesena od Božih poslanika, inna lillahi ma ahate, bo lehu ma aata, wa kullu šein indahu ila eđelim musemma, wa kullu indahu bi eđelim fel tasbir vali tahtesib, Znači, Boži poslanik je znao nekim ljudima, ako im neko umrije, kazati, uh, Allahu pripada ono što je dao, Allahu pripada ono što je uzeo sve na dunjalku, kod njega ima svoj vremenski period kada će sve nestati, strpite se, očekujte nagradu od Allaha. Znači ne postoji neki poseban način kako se saučišće izražava, sve ono što je poznato u jednom načinu da, da se na taj način izražava saučešće, a u sebi nema ništa sporno šerijetski, da čovjeka poselamimo, da ga zagledamo, kažemo strpite se, Allah vas nagradio i tako dalje. Sve je to ako Bog da ispravno i dopušteno.